Dobro vam jutro, dobrodošli u još jedan dnevni red. Jutros bi Saborski odbor za Ustav i Poslovnik trebao konačno raspravljati o 749.000 potpisa prikupljenih u ime obitelji. Zato budite s nama i pratite naš razgovor. A s nama je danas Željka Markić iz udruge U ime obitelji. Željka, dobro vam jutro, dobrodošli. Nadam se da moj mikrofon radi, iz režije čujem neku malu uzbunu, ali nadam se da se dobro čujemo. Željka, što se događa sa referendumom i što očekujete, kakav će biti rezultat vaše referendumske inicijative? Mislim, mi očekujemo kao prvo da će se poštivati Ustav i zakoni Republike Hrvatske. Jako je važno da građani Republike Hrvatske doista vide da ljudi koji su u poziciji moći političke vlasti poštuju zakone i Ustav, jer to smo svi dužni činiti. Tako da mi očekujemo da će se konačno odrediti datum referenduma i da će birači imati priliku izaći na referendum i reći što oni misle o referendumskom pitanju. Ono glasi: jeste li za to da se Ustav Republike Hrvatske unose odredba po kojoj je brak životna zajednica žene i muškarca. Evo. Jeste li uoči ove današnje saborske sjednice Odbora za Ustav imali prilike razgovarati s članovima odbora i kakav je njihov stav? Ne, nismo. Mi smo na neki način prepuštamo njima da rade svoj posao. Oni znaju koje su njihove obaveze vezano za zakon, za Ustav, koje su njihove obaveze prema građanima koji su ih izabrali i omogućili im da rade jako častan i važan posao. Predstavljaju ih u Hrvatskom saboru. Tako da ono što smo mi napravili, mi smo prošli tjedan uputili pismo svakom saborskom zastupniku ponaosob i uključujući predsjednika Sabora gospodina Leku, i zatražili smo njih da, vršeći svoj posao zastupnika građana Republike Hrvatske i poštujući Ustav i pravne stečevine Europske unije, zatraže da se odredi datum, dakle referenduma, gotovo 4 mjeseca nakon što su predani potpisi, i isto tako da se taj datum odredi prije 14.12. radi toga što Europska pravna stečevina preporuča, dakle, da se referendum raspiše za Europsku uniju unutar najduže 6 mjeseci od kad se predaju potpisi. To vrijedi za 28 zemalja članica Europske unije i 500 milijuna stanovnika. Zanimljivo je, sva ova pisma koje ste uputili, dobar je običaj da zastupnici ili predstavnici građana odgovore na takva pisma. Jeste li dobili koliko odgovora? Neki su nam se javili, saborski zastupnici, neki su nas obavijestili onome što su oni već prije u Saboru tražili. Pa recimo, dobili smo od jedno 15-ak saborskih zastupnika. Ali isto tako, moram reći da je jedan dio njih nas i obavijestio onome što su oni već prije radili. To nam je bilo jako drago čuti. Mi smo im priložili isto tako jedan dokument koji smatramo jako važnim, a to je apel 11 profesora ustavnog prava hrvatskih koji su u 5. mjesecu. Po prvi puta u povijesti naše države se dogodilo da su se stručnjaci pravni ujedinili oko jednog ovakvog pitanja i uputili javni apel, naglašavajući koliko je bitno da se ovaj referendum, ovo će biti prvi narodni referendum. Dakle, Hrvatska imala do sada 2 referenduma, oba su inicirana od strane države, dakle jedan za neovisnost, drugi za ulazak u Europsku uniju. Ovo će biti prvi koji su građani inicirali. 11 profesora ustavnog prava, dakle, to je jedna lepeza ljudi različitih svjetonazora koji su potvrdili da Ustav je vrlo jasan oko toga da birači imaju pravo izravne demokracije i da oni, kada ono što oni odluče, da je Sabor i vlast dužna poštivati. Evo, mi se nekako nadamo da se tu radilo o tome da nije bio dovoljan broj informacija, da nisu bili i vlast i možda sabornici dovoljno informirani. Mi smo se potrudili, evo, poslati im sve informacije. Jednako tako kao i informaciju o tome da je Venecijanska komisija iznijela preporuke upravo za ovakav slučaj kada se inicira referendum od građana i vrlo jasno kaže da vlast mora biti jako oprezna u tome da omogući da građani formiraju informiranu odluku o tome. Dakle, da vlast ne smije trošiti javna sredstva da bi zagovarala svoj stav o tome određenom referendumskom pitanju. Iako ju u takvim zapravo stvarima može i treba imati. Apsolutno. Mi očekujemo da ima. Međutim, u naravi stvari je da ako birači i građani, dakle mi imamo 2 načina na koji mi kao građani Republike Hrvatske upravljamo našom sudbinom. Jedna je da mi biramo naše predstavnike, a drugi mehanizam nam je zakonodavac dao da mi izravno, onda kada procijenimo da nas naši predstavnici dobro ne čuju ili dobro ne razumiju. Ili da je pitanje toliko važno da zahtijeva zapravo odluku. I onda mi imamo mogućnost raditi to kroz referendum. Dokidanje prava građana da postanu kroz referendum, daju korektiv vlasti,
je nešto što ne samo da dovodi do ustavne krize, već dovodi u pitanje temeljna načela slobode u Republici Hrvatskoj. Željka, ali ajmo o nekim problemima koji su otvoreni zapravo ovom inicijativom, da se nekako vrlo jasno odredimo o njima. Lijeva sadašnja vlast očito ne podupire ovakav svjetonazor i ideju, ima neku sasvim drugu i uobličavaju kroz recimo jedan zakon o životnom partnerstvu, primjerice. Što onda očekujete? Može li se pomiriti ta ideja jedne građanske inicijative i jednog stava i dijela javnosti i u ovom trenutku lijeve političke vlasti u Hrvatskoj koja je protiv takve inicijative jer ju smatra retrogradnom ili konzervativnom? Mislim, mi očekujemo da vlast u Hrvatskoj, nas ne zanima da li je ona lijeva, desna, srednja, kako god da je. Nas zanima da ona djeluje u skladu sa zakonom, sa Ustavom, sa temeljnim postavkama slobodnog hrvatskog društva. Dakle, mišljenje nekoga u vlasti ili više ljudi u toj vlasti, ja uvažavam kao što uvažavam svačije mišljenje i mislim da je to normalno i prirodno, u društvu postoje razlike. Ali ono što je potrebno razlikovati stav i mišljenje određenih ljudi koji su na političkoj vlasti ili u određenim nevladinim udrugama ili u drugim segmentima društva od prava svih građana Republike Hrvatske da se izjašnjavaju o pitanjima koja su iznimno važna za ovo društvo. Ako vi u ovoj ekonomskoj situaciji gdje ljudi tako teško žive, gdje znademo kakva je situacija opća vezano za gospodarstvo, gdje se vrši zadnja privatizacija, rekla bih, rasprodaju se zadnje resursi hrvatski koji mogu u budućnosti donositi dobit. Ako vi u toj situaciji imate 6.000 ljudi, više od 6.000, koji vam o svom trošku volontiraju da bi poručili nešto vlasti. Ako imate 750.000 ljudi koji su izišli u 15 dana i dali svoj potpis, svoj OIB, u ovoj situaciji kad svako čuva svoj OIB, svaka vlast koja je poštena, koja radi u skladu sa zakonom, će to jako ozbiljno shvatiti. I da sam ja na njihovom mjestu, ja bi bila zahvalna za ovaj korektiv. Ali da možda preokrenemo stvari. Mene zanima zašto je ovakva jedna inicijativa koja je zapravo u svojoj biti je na neki način ideološka, postavlja zapravo dva svjetonazora ili svjetonazorska, možda je to ispravnije. Ali zašto recimo jedno pitanje koje bi konkretno pomoglo mladim obiteljima, kao što je sad najavljen ukidanje povlastice na kupnju prvog stana? Slažem se. Zašto jedna takva inicijativa zapravo ne dobije snagu i rasprave u javnosti, pa čak i onda potpore za svojevrsnu brigu koja bi stvarno pokazala da brine o mladim ljudima ili o mladim obiteljima, a koplje se lome zapravo na svjetonazorskim ideološkim stvarima koja je duboko podijelila zemlju. Očito je da postoji i dio javnosti koji smatra da je vaša inicijativa retrogradna i opasna jer da ograničava neki dio ljudskih prava. Naravno. Postoji, prvo htjela sam reći da smatram da je ovaj zakon prijedlog zakona izuzetno štetan, da je nedopustivo da se teška ekonomska situacija najviše rješava najjednostavnijim mehanizmima. To je da se lupa po onima koji su najranjiviji. Kao prvo, da se porezno ljudima otežava, drugo da se ne uvodi paralelno olakšice za obitelji, upravo za mlade obitelji, za obitelji sa više djece, za ljude sa obitelji s bolesnom djecom. Ja se s tim slažem, ali ja nažalost ne mogu i ovi ljudi koji su sada povezali oko ove inicijative, ovim se sad pitanjem u ovom trenutku ne možemo baviti jer je naš posao dovesti do kraja pitanje referenduma. Zašto smo se mi odlučili za referendum? Referendum je prvi korak, ja bih rekla, postavljanja temeljnih stvari. Dakle, druga stvar, to nije, ja se iz moje pozicije ne vidim da je to s naše strane ideološko pitanje. To je pitanje poštivanja ljudskih prava, naših ljudskih prava, mog ljudskog prava. Da ja kažem u zemlji u kojoj ja živim, pardon, vlast je krivo razumjela kako ja vidim ovo društvo i što ja mislim da je bitno za ovo društvo. Nas je sad ujedinilo više od 750.000 da mi kažemo isti taj pardon, mi ovo vidimo drugačije i nama je jako važno da mi o tome ozbiljno porazgovaramo. Vi kažete da ima ljudi koji drugačije misle. Ja ih vidim, ja sam zapanjena agresivnošću te druge strane i nesposobnošću da prihvati da ta druga strana, ponekad i potpomognuta političkim utjecajem vlasti, da razumije da svatko u ovoj zemlji ima pravo reći što misli o nekom pitanju, poštujući ljudska i građanska prava svake osobe. Kad ste spomenuli agresivnost i nasilje, ima jedna druga stvar onda koja zabrinjava. Zašto onda svaki put kad se primjerice okupe u nekoj gej povorci ljudi koji zagovaraju istospolnu zajednicu vrlo često bivaju napadnuti fizički, štiti ih policija? Nisu li baš oni kao manjina izloženi zapravo puno većoj agresiji i nasilju u društvu nego što je to inicijativa U ime obitelji? Mislim, ja mogu reći onome što ja sam pratila, inicijativa U ime obitelji je u toku 15 dana kada smo imali izjašnjavanje birača
braća morala podnijeti više od 50 kaznenih prijava policiji. I to smo učinili selektivno, nismo sve prijavljivali. Prema tome, činjenicu u tome da su osobe homoseksualne orijentacije u situacijama u kojima one idu u gay pride bile izložene različitim nepristojnim i neprihvatljivo društvenim, neprihvatljivim načinima ponašanja. Fizičkom nasilju. Kamenovani. Vidjeli smo te slike koje su... Kada je to bilo? U Splitu prošle godine u Splitu. Tako, i to su situacije koje su potpuno neprihvatljive i one su, koliko ja znam, sankcionirane. Ove godine je povorka, koliko sam shvatila, nije bilo nikakvih izgreda i važno je reći, dakle, da je ono što se dogodilo prije godinu dana dovelo do pomaka. Meni je to drago i ne očekujem da bilo ko u Hrvatskoj bude kamenovan radi toga što je izišao na skup koji je dozvolila policija. Prema tome, otvorena su pitanja da li hrvatski birači i građani žele financirati osiguranje koje daje policija, da li, ako se sjećam dobro, u Splitu je bilo razgovora o tome kojom rutom je išla, to su otvorena pitanja, ali kamenovat, vrijeđati nekoga ili ponižavati potpuno neprihvatljivo. I hrvatsko društvo to sankcionira. Mi očekujemo da hrvatsko društvo sankcionira i to kada se napada, ponižava, fizički ugrožava i one koji misle drugačije od osoba koje hodaju u gay pride-u. Ja mislim da je to pravo građana. Ja mislim da ova inicijativa nije duboko podijelila hrvatsko društvo. Ona je iznijela na površinu problem koji postoji. Ona je iznijela probleme koji su vezani za demokraciju u Hrvatskoj. Jer ako se neprekidno nekome stavlja ovako ruka na usta, da šuti, da ako ja kažem, ja poštujem građansko pravo, ljudsko pravo, dostojanstvo osobe koja odabire živjeti homoseksualnim stilom života. Ali isto tako kažem da sam protiv toga da se veza dvije osobe homoseksualne orijentacije proglasi brakom. Protiv toga sam da oni imaju pravo posvajati djecu. Protiv toga sam da imaju pravo na in vitro fertilizaciju. Mene ne može neko radi toga napadati da ja to ne smijem reći. Potpuno se slažem. Nije li novi prijedlog koji još uvijek zapravo ne postoji, o njemu se razgovara iako ga nema u nekom pismenom sadržaju i obliku, ali ono što je sama vlada najavila da novim zakonom o životnom partnerstvu naglašava dvije stvari, a to je da se istospolni brakovi neće zvati brakom i da neće dopustiti posvajanje djece. Nije li na neki način time zapravo pitanje braka kao zajednice žene i muškarca postalo suvišno u društvu? Ma kakvi? Pa to je, mislim, ja bih rekla da naravno da nije i naravno da je ovo, rekla bih da je ovo zbiljam zabrinjavajući trend. Mi smo to izrazili u pismu koje smo poslali svakom saborskom zastupniku ponaosob, jer smo ih zatražili da dobro promisle kako će se postaviti prema eventualnom prijedlogu obiteljskog zakona i novog zakona o životnom partnerstvu za homoseksualne osobe. Radi čega? To je potpuno suprotno demokraciji, poštivanju građana Republike Hrvatske. Ako, već sam, neću sad ponavljati, ali ako ovako velik broj društva kaže da im je neko pitanje važno, da o njemu žele razgovarati, da o njemu žele izići na referendum, onda je za očekivati da će političar koji se bavi tim istim pitanjem, ako se on zove gospodin Bauk ili se on zove gospodin Milanović, svejedno mi, da će taj političar stati i zapitati se, čekaj samo malo, što meni ova cijela inicijativa govori o tome kako ovaj dio birača želi ovo društvo posložiti, kako oni vide da bi ovo društvo trebalo biti uređeno. A zakoni trebaju odražavati to društvo. Političari trebaju predstavljati građane. Pa mi nismo ovdje zato da bi nama neko nametao svoju ideologiju. Da bi se sad neko sjeo, evo mi ćemo ova prava dodijeliti u Hrvatskoj, nazvat pravima nešto što niti jedna konvencija ne naziva pravom, mi ćemo reći da hrvatsko društvo tako treba izgledati, mi smo sad u poziciji vlasti i ostali će slušati. Pa to smo na sreću iz tog smo sustava izašli prije 20 godina. Prema tome, ovaj prijedlog zakona koji sam ja isto iščitala dobila sam ga mailom od vaših kolega njihovom ljubaznošću, ja nisam dobila nikakav službeni, ne postoji. Dakle, on otvara praktički potpuno suprotno radi od onoga što mi želimo da se raspravi na referendumu i što birači traže. On omogućuje da lezbijski parovi in vitro fertilizacijom, dakle, dobivaju djecu. Dakle, da u Hrvatskoj se dobivaju djeca za koju se a priori omogućuje da stvaraju uvjeti da nemaju oca. Dakle, mi znademo da se djeca najbolje razvijaju u zajednici muškarca i žene koji su njegovi biološki roditelji. To svo iskustvo ljudskog roda i sva istraživanja koja imamo to pokazuje. Ali nije li ta tehnika umjetne oplodnje i do sada bila dopuštena ili nije bila zakonski ograničena? Ne, ali u čemu je razlika ako netko želi imati djecu, a živi u istospolnoj zajednici ili ako je samac? Naravno, postoji velika razlika. To je da smo mi kao društvo trebamo odlučiti o tome kakve mi uvjete želimo stvarati za ljude koji u ovom društvu žive. Mi imamo u Hrvatskoj veliki broj ljudi, djece koja odrastaju bez oba roditelja i mi imamo u inicijativi jako puno samohranih roditelja koji su se priključili ovoj inicijativi upravo zato
zato što znaju koliko im je teško kada podižu sami svoje dijete. Mi imamo u Hrvatskoj situaciju da imate 60.000 dakle, odluka o isplati alimentacije koje se ne provode. Dakle, mi u Hrvatskoj imamo niz problema vezanih koje bi se trebalo poboljšavati i paziti na to da roditeljima i djeci se omogući ono što je u interesu cijelog društva. A u interesu cijelog društva je da djeca, ljudi stasaju u što boljim uvjetima, sa što više ljubavi, sa što više mira, ako je ikako moguće sa oba roditelja. A to je jedna ključna stvar. Je li važnije da to dijete zaista izraste u okružju obitelji, pažnje i ljubavi, ili je važnije da to bude brak žene i muškarca, bez obzira što taj brak često bude nasilan, nefunkcionalan i za djecu puno pogubniji nego da žive možda sa samohranim roditeljima ili u nekom drugom obliku života? Mislim, vi sada uspoređujete najgore odnose u braku i najbolje odnose u nekoj drugoj zajednici. A to, rekla bih, nije znanstveno u redu i nije logički u redu. Dakle, treba uspoređivati ono što je najbolje u jednoj grupi i ono što je najbolje u drugoj grupi. Pretpostavljam da statistike govore o puno više zlostavljanja djece u nekom funkcionalnom braku ili životnoj zajednici muškarca i žene, nego što su to broj djece koje žive primjerice sa samcima ili ljudima istospolne zajednice. Ja nisam naišla na takve statistike, ali ono što ja znam da u Hrvatskoj oko 2 milijuna ljudi živi u braku. Mi znademo da se u Hrvatskoj rađa 90% djece u braku, što je za mene važna brojka. Zašto? Zato što ona govori da 90% roditelja procjenjuje da je brak dobro mjesto da oni dobiju svoje dijete. Prema tome, to je jedna činjenica hrvatskog društva. Tko je taj koji će sad tu činjenicu revidirati ideološkim odlukama? Od zgora prema dolje, nametanjem, sa pričom da je on sada u poziciji o tome odlučivati iduće 4 godine pa može raditi što želi. To nitko ne može raditi u Hrvatskoj. Ja ne prihvaćam da je Hrvatska takvo društvo u kojem se takve stvari mogu nametati. Razumijem vašu poziciju, ali kad je riječ o riječi nametanje, Ustav sada ne nameće ništa ljudima koji žive u braku. Kako mislite? Dakle, ne nameće im ni da imaju djecu, ni da nemaju djecu, ni da smiju posvajati, ne smiju posvajati. Dakle, on definira da su, dakle, brak, zajednica u kojoj žive ljudi i mogu posvajati ili živjeti sa djecom. Nije li onda nametanje ako se jednom dijelu ljudi to želi ograničiti, ako im se želi zabraniti da osvajaju djecu ili da žive u istospolnoj zajednici? Vi imate oko posvajanja, ako govorimo sad o posvajanju, dakle, posvajanje je vrlo jasno definira tko može dijete u Hrvatskoj posvojiti. Da vas pitam ovako, Željka. Ali samo da vam kažem, i ono je samo po sebi, postoji niz uvjeta koji se moraju zadovoljiti. Dakle, morate biti u braku, dakle, morate biti u stabilnoj vezi. Samo u izuzetnim uvjetima. Bilo je prije 2 godine, mislim, samo 6 slučajeva da se dopustilo samcima da usvoje dijete i to je bilo onda kada je to u interesu djeteta, recimo. Dakle, imate uvid, morate biti ne možete posvajati dijete ako ste stariji od određene dobi. Ne možete posvajati ako imate neku bolest. Dakle, ti uvjeti postoje u hrvatskom društvu. I to je normalno. I normalno je da postoje zašto je to normalno? Zato jer društvo... Da se štite. Tako. Jer želi zaštiti dijete. Slažem se. I nama je u fokusu nama je u fokusu, ako u ovoj temi sad razgovaramo, dijete, ne može biti dvoje odraslih ljudi koji žive na način na koji žele živjeti. I sada bi oni imaju želju koju ja poštujem. Ja razumijem tu želju. Razumijem i ta želja ima veze s time da se oni žele još više uklopiti u ovo društvo. Ali kao što je rekla profesorica Korač, koja je upravo zbog ovog zakona, zbog pokušaja da se roditeljska skrb majke i oca prenosi na treću osobu, koju je ovaj zakon po prvi puta u hrvatskom zakonodavstvu ponudio, o životnom partnerstvu izašla iz odbora koji ga priprema. Jer je rekla da je to za nju neprihvatljivo kao stručnjakinju za obiteljsko pravo, da se roditeljska skrb veže za prava koja se tiču partnerstva. Upravo radi toga, ona, citiram, je rekla da je stvar u tome da se ne može kroz dijete rješavati neke druge stvari u društvu. Razumijem, ali da pokušamo to plastično nekako. Zamislite, Željka, da imate dobru poznanicu, prijateljicu koju znate godinama. Pretpostavljam da vam njena seksualna orijentacija ne bi ništa značila u vašem međusobnom prijateljskom odnosu. Pretpostavljam da ne bi. Ja prijateljstva temeljim na ljubavi i na dakle, bili seksualna orijentacija ograničila neko prijateljstvo koje imate? Mislite, da li bi to da osoba, da li ja biram prijatelji prema tome jesu li heteroseksualci ili homoseksualci? Ne odabiram ih po tom kriteriju. Dakle, to sam i pretpostavljao. Dakle, imate nekog ko vam je dobar prijatelj, prijateljica, živi godinama i odjednom shvatite da je ona zapravo dugo godina živjela ili želi živjeti u istospolnoj zajednici, da želi imati dijete. Biste li bili protiv njene želje da živi u istospolnoj zajednici i da ima dijete?
Ja bi sigurno joj rekla isto ovo što kažem sada vama, to je da ne mislim da je u redu iskorištavati dijete, stavljati ga u nepovoljni položaj radi toga što ona želi imati dijete. Dakle, ne biste ju podržali? Pa ja sam upravo izričito jasno rekla da sam protiv toga da se omogući homoseksualnim parima. Radi li se o mojoj prijateljici ili o mojoj sestri ili o bilo kome. To nema veze. Radi se o tome da dijete ima pravo. Prvo ima pravo na filijaciju. Ima pravo znati tko mu je otac i tko mu je majka. Ima pravo to znati. Ja ne smatram da odrasla osoba ima pravo to pravo dokidati. Postoje niz situacija u životu. Niz situacija koje dovode. Mi smo zemlja koja je prošla rat. Mi imamo niz djece koje odrastaju jer su im očevi ubijeni u ratu. Podizale su njihove majke, bake. Postoji niz situacija u životu koje se događaju. Ali kada društvo samo određuje, društvo određuje što ono želi poticati, što želi zaštititi. Jasno, ja mislim da nema nikakve dileme da je brak idealna zajednica u kojoj bi zapravo trebalo pokušati težiti ili imati te tradicionalne vrijednosti, ali... To su autentične vrijednosti, ne tradicionalne. Pokušamo razmišljati na drugi način, a to je bili dijete koje nije odraslo u takvoj zajednici zbog bilo čega imalo manje ljubavi, pažnje ili uspjeha u životu samo zato što ne živi u takvom braku muškarca. Sad je u 9. mjesecu, na primjer, izašlo istraživanje. Vi kao što znate, 2001. je omogućeno izjednačavanje istospolne zajednice i braka u Nizozemskoj prvi puta. Mi smo danas 10-12 godina kasnije u situaciji da Nizozemska, da imamo prijedloge da se izjednači sa grupa, dakle 2 muškarca, 1 žena ili 2 žene, 1 muškarac. Prema tome, ista ekipa, isti čovjek koji je u stvari promovirao prvo zajednicu istospolno, onda ju je izjednačio sa brakom, sada kaže da bi se moglo ići korak dalje u ono što on naziva razvoj društva. Ja to ne smatram razvojem društva i očito u hrvatskom društvu postoji još jedan dio ljudi koji tako isto misle. Ali ono što se sad pokazalo, do sada je bilo malo istraživanja, bila su jako ograničena, vrlo selektivna, koja su pokušavala uvjeriti javnost da je svejedno da li dijete raste u zajednici sa ocem i majkom, svojim biološkim roditeljima koji se o njemu brinu, koji žive u jednoj stabilnoj vezi, ili raste u zajednici koja je istospolna. Sada ima sve više istraživanja. U prošli mjesec je izašlo istraživanje koje je u Kanadi, koja je izuzetno liberalna, rekla bih, nema nikakvih razloga za sumnjati da su ta djeca izložena nekakvim neugodnostima unutar samog društva, koje pokazalo da djeca koje odrastaju u takvim zajednicama imaju puno lošije školske rezultate u smislu nastavka školovanja u srednjoj školi. Dakle, to je jedan segment koji je pokazao za mene to istraživanje. Nije potrebno, meni svoje iskustvo koje pokazuju psihijatrija i psihologija, sve što mi znamo iz pedagogije, jasno govori gdje je djetetu najbolje. Ja smatram da hrvatsko društvo, ako tako građani odluče kroz referendum, ima pravo štititi dijete na takav način. Razumijem vaš stav, ali želio bih samo reći da mi se čini da sama činjenica da je dijete odraslo u sredini gdje ima majku i oca ne znači da je sretno i da ima bolje predispozicije. Ako su zlostavljači ne znači. Od djece koje žive u nekoj drugoj životnoj zajednici. Ali je to najbolje. Ali je ideal, slažem se, i trebalo bi težiti tom onda je tom djetetu idealu za koji dio ljudi vjeruje da je dobro. Nekako još nekoliko pitanja prođemo do kraja. Što ako se ne raspiše referendum? Što ako Sabor zbog bilo kojeg razloga većine odluči odbaciti ovo referendumsko pitanje izjašnjavanja? Na to su odgovorili profesori ustavnog prava, njih 11 još u 5. mjesecu, zato smo i poslali saborskim zastupnicima apel. Hrvatska će ući u ustavnu krizu. Dakle, ja sam uvjerena da do toga neće doći. Ja sam sigurna da vlast u Hrvatskoj, u zemlji koja je prije, 20 godina izašla iz totalitarnog komunističkog režima, koja je prošla krvavi rat, koji je trajao 4 godine, koja je tek prije 18 godina oslobodila sve svoje teritorije. Zemlja koja je toliko odradila da bi bila slobodna i narod koji je toliko odradio da bi bio slobodan. Ja ne mogu zamisliti da bi ova vlast pokušala ponovno nametati totalitarne mjere. Ne bi me iznenadilo da Milanović na ulici izvede tenkove, vojsku i policiju. Objavljeno je to s izvještaja vaše tribine u Kašti Lukšiću. Zaista vjerujete da bi ova vlast, Milanović, mogao na ulici izvući tenkove, vojsku i policiju? A ko je to rekao? Vi. Da, ne. Nisam to ja rekla. Ne znam otkud je to izvučeno. Ja sam rekla, na isto ovo pitanje koje ste mi vi postavili, sam ja odgovorila. Svašta je moguće. Moguće je da gospodin Milanović odluči izvesti na ulicu tenkove, policiju. Moguće da uvede. Zaista vjerujete u to? Ja sam odgovorila na pitanje. Ja sam rekla sve je moguće, ali nastavak vam fali. Ne, ali zaista to možda, zaista vjerujete da bi moglo doći do situacije u ovoj zemlji da
Milanović izvede na ulicu tenkove, vojsku i policiju. Fali drugi dio moje izjave. Dakle, moje pitanje je bilo odgovor, ovo je bio odgovor na isto pitanje koje ste mi vi postavili. I on je glasio, sve je moguće. Moguće i ovo i ovo. Da gospodin Milanoviću ne znam što padne na pamet, ali ja sumnjam da će se to dogoditi. Ja očekujem da će hrvatska vlast iz svih ovih razloga koje sam navela raspisati referendum, poštivati ustav zemlje u kojoj su na vlasti i omogućiti biračima da na najdemokratski način kažu što oni misle. Još jedno pitanje za kraj, došli smo do kraja. Ako se raspiše referendum i rezultat bude negativan za inicijativu U ime obitelji, što biste tada učinili? Ja bih to naravno prihvatila i bila bi opet jako sretna da smo pokrenuli ovu inicijativu, jer bi to za mene bio jedan jako važan korektiv. Ja bi u tom slučaju bila mirna znajući da ono što vlast provodi, da provodi zato što ima podršku većine birača Hrvatske. I to je za mene jako važno. Prema tome, ali to je vrlo malo vjerojatan scenarij. Sva istraživanja pokazuju i ono koje smo mi proveli prije nego smo ušli u inicijativu da 90% birača u Hrvatskoj smatra da je odluka da se stavi takav jedan važna definicija u ovom trenutku Ustav, da je ono što će oni podržati. Tako da, evo, očekujem da će biti drugačije, ali ako se pokaže da je moja procjena u krivu, da je naša procjena u krivu, prihvatit ćemo to i raditi na tome da se hrvatsko društvo dalje demokratizira kao što radimo i sad. Bila je ovo Željka Markić u ime obitelji. Hvala vam što ste bili s nama. Gledali ste još jedan dnevni red. Hvala vam. Vraćamo se našem jutarnjem programu.